Sljedeće pitanje biti će poštovanog zastupnika Silvana Hrelje, a upućeno ministrici regionalnog razvoja i fondova EU, gđi. Nataši Tramišak, izvolite. Poštovana gđo. Ministrice, prije 2 godine Hrvatska stranka umirovljenika sudjelovala je u inicijativi za ugradnju dizala u višekatne stambene zgrade uz financiranje sredstvima iz fondova EU. U RH prema procjenama živi više od 800 000 osoba starijih od 65 godina, više od 500 000 osoba s invaliditetom, a oko 700 000 osoba živi u stambenim zgradama od kojih više od 16 000 ulaza nema ugrađeno dizalo. S obzirom na iznesene podatke i mogućnost da u sklopu operativnog programa Koherentnost i kohezija EU, EU sufinancira 85% troškova ugradnje, očekivalo se da nadležne institucije, prvenstveno Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova, proizvođači dizala i serviseri prepoznaju interes i potrebu te reagiraju na vrijeme. Procjenjujemo da zbog nereagiranja i svega ovog stanja u Hrvatskoj 40 do 50 tisuća ljudi ima veoma ograničeno kretanje, odnosno da su zarobljeni u svom stambenom prostoru. Hrvatska stranka umirovljenika i Udruga umirovljenika HPA HT-a radile su ankete gdje oko 20 tisuća potpisa u upitnicima smo slali bivšoj ministrici Žalac i tražili da odradi svoj posao. Ministar Pavić se nije ni oglasio, ali slažem se da novoj ministrici nije uputno govoriti što su radili prethodnici. Ali za nas su ovo pokazatelji potrebe građana, naročito starijih, bolesnih, ali i mladih sa djecom. Moje pitanje glasi, postoji li ikakva šansa da se ovaj projekt realizira u financijskom razdoblju koje je pred nama, kao neovisan, samostalan projekt u funkciji mobilnosti građana? Odgovor poštovane ministrice Tramišak. Poštovani zastupniče Hrelja, hvala vam na pitanju. Kao što ste spomenuli, pitanje ugradnje dizala u višestambenim zgradama, ali isto tako ja bih ovdje istakla i spomenula i potrebu ugradnje dizala u svim javnim zgradama, treba i gledati u kontekstu pristupačnosti kako osobama s invaliditetom, tako i svim osobama smanjene pokretljivosti. Kao što ste spomenuli, u ovom programskom razdoblju 2014-2020 propuštene su prilike u programiranju u biti za ovakve mjere i zasebne aktivnosti kako bi se isto moglo prijavljivati kao samostalan projekt. Ono što je napravljeno do 2020. godine u okviru mjera energetske učinkovitosti kako više stambenih, tako i provedenih javnih poziva za javne zgrade, postojala je mogućnost upravo u okviru horizontalnih politika EU, a tu prvenstveno govorimo o politikama koje su namijenjeni, znači, unapređenju pristupačnosti zgrada i javnih i više stambenih osobama s invaliditetom, postojala je mogućnost kao jedne od aktivnosti ugradnje dizala. Koliko su se te mogućnosti koristile, ovisilo je naravno i o samim korisnicima i onim koji su predlagali projekte. Kako bi se više intenzivirale te aktivnosti, informirale korisnike projekata, budućih projekata, zasigurno da se na tome treba poraditi od strane Ministarstva regionalnog razvoja. Ono što vam mogu reći za novo višegodišnji financijski okvir, novu perspektivu, da smo na početku izrade strateških programskih dokumenata na nacionalnoj razini u okviru radnih skupina i u okviru uklapanja svih mjera i prioriteta u ciljeve tematske Europske unije razmatramo i ove mjere. Ono što je bitno za spomenuti da ponovno imamo mogućnost korištenja u politici i ciljevima zelenije Europe, nove pozive, nove mogućnosti za energetsku obnovu i javnih i višestambenih zgrada. Ovo će zasigurno biti stavljeno kao jedna od vrlo bitnih aktivnosti, ne samo kao horizontalne teme, nego će biti stavljeno kao mogućnost financiranja istih, upravo kako bi ih potakli da više koriste i ovu mogućnost. Dodatno, naravno, da ćemo u okviru drugih programa razmatrati kako možemo rješavati ove probleme. Hvala vam. Poštovani zastupnik Silvano Hrelja. Da, slažem se ministrice, jer preporuka koja je dana članicama EU da umirovljenici, stariji ljudi i teže pokretne osobe trebaju ostati u svojim stanovima što je moguće dulje uz pružanju
odgovarajuće neformalne skrbi. Dakle, ovo su prihvatljivi projekti za financiranje s obzirom da osiguravaju praktički normalan život svih tih osoba, a da se ne smještaju i ne radi se pritisak na domove. Dakle, ono što bih htio zaključno reći, osjećam da smo tek na početku ovog mandata. Osjećam na neki način, imam jak dojam da u ovoj vladi Ministarstvo regionalnog razvoja ima pravu osobu na pravom mjestu bez namjere da vam komplementiram, ali čini mi se da bi ovo mogla biti treća sreća jer mi tražimo samo ne ili ili. Ne ugradnju dizala samo uz obnovu fasada, nego i samostalno. Prema tome, mislim da je svima jasno što tražimo. Hrvatska stranka umirovljenika će na sve na raspoložive načine pomoći zainteresiranim partnerima, udrugama i građanima u potrebi kako bismo svi zajedno potaknuli nadležno ministarstvo da prepozna velik problem i prihvati vrlo jednostavno rješenje. Ugradnja dizala bi znatno povećala mobilnost građana, posebice starije populacije osoba s invaliditetom koji bez dizala zbog svojih godina i zdravstvenog stanja često postaju zatočenici u svoja četiri zida, povećala bi se učinkovitost svih službi, naročito onih koje pomažu starijima, nemoćnima, osobama sa invaliditetom, ali i povećala bi se kvaliteta života roditelja sa malom djecom kojima isto nije lako penjati se na četvrti, peti kat bez dizala. Zahvaljujem vam na pristupu i na odgovoru, ali zbog velikog broja zainteresiranih građana molio bih vaš pisani odgovor. Hvala vam lijepa. Hvala, sljedeći.